Hvala lijepo svima. Ovih dana nismo davali više izjava jer nismo htjeli unositi nemir u prostor, to je prva stvar. Imali smo sastanke sa svim opcijama prošli tjedan. Kao što znate, imali smo i s HDZ-om i SDP-om i Mostom i suverenistima. Danas smo... Možete? Da, hvala. Danas smo imali još konzultacija raznih, imali smo i sa SDP-om i sa predstavnicima i Glasa i Stranke centar konzultacije. Sad trenutno imamo predsjedništvo ovdje gore, predsjedništvo još uvijek traje. Međutim, mi smo na predsjedništvu, već smo imali konzultacije svih ovih dana, po svim pitanjima, po odborima, po raznim odjelima, po programskim shemama. Ponovili smo odluku od prije 2 godine, koji je stav Domovinskog pokreta, ali imamo nekih novih članova predsjedništva, ne bude uopće oko toga lutanja i da li se uopće da ne stvaramo pukotinu tu. Upravo smo prije 10 minuta potvrdili odluku da Domovinski pokret ne može biti dio većine gdje su SDSS i Možemo. Ponavljam i molim vas da prenesete ovo, SDSS i Možemo. Niko ne priča o nacionalnim manjinama, o bilo kojoj nacionalnoj manjini, čak što više. Mi smo pripadnika nacionalnih manjina svih imali na svojim listama i imat ćemo pripadnika nacionalnih manjina i uvijek će biti za zaštitu još veću nacionalnih manjina nego što je ova kakva je. Naš je stav tu vrlo principijelan iz razloga što te dvije stranke po nama nisu konstituirane na ustavan način. Sad nećemo ulaziti u te koji su to razlozi, ali već su iz svih naših izjava to uspjeli saznati. I osvrnio se još na jednu stvar. Gospodin Pupovac jučer je rekao jednu konstataciju koja mi malo zaparila uši. Kaže se politička segregacija, SDSS. Ja vas molim, obratite pažnju šta znači ta, kakva je to novo kovanica. Politička segregacija, će sad svako u Republici Hrvatskoj, ko nije dio vlasti, optužiti one koji budu sastavljali vlast, da je politički segregiran. Ne razumijem taj, uopće ne razumijem taj dio rečenice. Kako može bilo ko, znači sad recimo sklopi se vlast sa tri stranke, pa će ostale stranke nas optužiti ili nekog drugog, ili nisu dio vlasti, da je to politička segregacija. Mislim da je to vrlo nekorektno i da je to stvaranje pritiska pod plaštom žrtve koji nije primjeren ni trenutku, ni nivou civilizacijskom Republike Hrvatske. Evo toliko. Koje je za pitanje, možemo...